Složna braća kuću grade, a složna obitelj može postići odlične poslovne rezultate, što potvrđuje našička tvrtka Pecka, koja se u samo 4 godine etablirala kao vrhunski hrvatski proizvođač poljoprivrednih strojeva te priključaka za predsjetvenu obradu zemlje. Pecka iz obrta prerasla u tvrtku čiji su suvlasnici otac Vladimir Bestvina i njegova 2 sina Daniel i Vladimir. Poslovanje nam raste iz godine u godinu, znači širimo svoju proizvodnju, širimo svoje tržište, probijamo se u zemlje istočne Europe, znači počeli smo izvoziti u Srbiju, sve više i više. Sad nam se otvara tržište u Makedoniji, u Bosni i Hercegovini. Pokrivamo područje cijele Hrvatske, znači kupci nam dolaze iz svih krajeva Hrvatske, čak i iz Primorja. Mada nam je Slavonija gdje je poljoprivreda najzastupljenija, najjača nekako baza. Za kompletni proizvodni program zaslužno je 15 zaposlenih, a godišnji kapacitet Pecke u proizvodnji poljoprivredne mehanizacije mjeri se u stotinama. Znači strojeva za predsjetvenu obradu tla, znači sjetvo spremači, teške drljače, lake drljače, kultivatori, a trenutno u fazi razvoja imamo proizvodnju podrivača i grubera. Ovdje na sajmu smo izložili primjerke iz naše proizvodnje, znači od svakog tipa proizvoda, recimo ponešta, da se prikaže sve što imamo, znači sjetvo spremači sa 4 reda opruga, sa 5 redi opruga, teške drljače, lake drljače sa šiljastim klinovima, sa takozvanim žličastim klinovima ili pačim nogama. Svoje proizvode u Pecki su prilagodili svakom tlu i podneblju. Svaka zemlja ili svako podneblje traži drugo radno tijelo, a mi u ponudi imamo otprilike sve što zadovoljava svaku vrstu tla. Zadovoljstvo kupca u Pecki je najvažnije, te svojim proizvodima žele dokazati kvalitetu, što pokazuje potražni rast prodaje njihovih strojeva, proizvoda i usluga diljem naše domovine, a i u susjednim državama. U kvaliteti naših proizvoda najbolje govore naši kupci, znači rast potražnje za našim strojevima gotovo do 100% godišnje. U procesu proizvodnje pazimo na sve detalje i nijedan proizvod ne izlazi van krajnjem kupcu bez izlazne kontrole i bez našeg uvjerenja da je ispravno. U Pecki tvrde, naše stručno osoblje jamče brzu i kvalitetnu uslugu, pa ponekad i nemoguće rješenja enigme. A s obzirom na reputaciju tvrtke, nije enigma ni to što za njihovim proizvodima na hrvatskom tržištu vlada veće zanimanje nego za uvoznim. Trenutno smo u ovim kapacitetima u kojima radimo bazirani samo na strojeve za predsjetvenu obradu, mada to planiramo u dogledno vrijeme proširiti na nešto veću paletu proizvoda. Jesenska sjetva je pred vratima, pa svi oni koji trebaju strojeve mogu ih naći kod Pecke koja tijekom Bjelovara.